taj grb Republike Hrvatske usvojen od direktno od Franje Tuđmana, koji je bio u toj društvu Hrvatskog zmaja sa zmajskim imenom Zmaj od Hrvatske, od svog zmajskog brata isto iz tog društva, tog Hrvatskog zmaja, ovaj dizajner Vjekoslav Šutej, koji je to dizajnirao taj grb Republike Hrvatske. Tuđman ga je amenovao i tu ga je nametnuo na onu trobojnicu, ono što sam prije objašnjavao, koja je došla preko Bana Jelačića, koja isto ima svoju tu revolucionarnu, znači francusko-revolucionarnu, jakobinsku, masonsku pozadinu, crven, bijeli, plavi, crvene, odnosno, da, crvene i plave masonske lože, koje su tu, eto, postavljene u toj trobojnici. E, tu je onda tu došao i ovaj moderni grb Republike Hrvatske sa prvim crvenim poljem, odnosno prvim tamnim poljem, jer svejedno može biti različite boje. Poanta je da li je prvo polje svjetlo ili prvo polje tamno. Znači, u ovom sadašnjem modelu, znači samo govorimo o ovom grbu, ovim poljima, prvo je crveno, znači prvo je tamno polje, što onome ko zna jezik simbola i što se kroz te simbole govori, jer simboli u sebi sadrže, simboli su biti pismo, samo što imaju u sebi, za razliku od ovog pisma, gdje se slovima, znači kroz slova se formiraju riječi, kroz riječi rečenice, u simbolu su, može se reći čak cijeli, jedan simbol može sadržavati cijele stranice, pa čak i cijele knjige u sebi, u svom značenju, u svom smislu. Može se isti simbol na različite načine, znači višeslojno, znači ima različite dubine, različite značenja i tako dalje. Znači to poznavanje te razine pismenosti je malo iznad ove obične pismenosti, ali isto se radi kao i svaka pismenost, radi se o tome koliko čovjek uspije naučiti, koliko uspije neke stvari shvatiti, povezati i razumjeti, tako i sa tim simbolima. Pa tako i ta simbolika tamnih i bijelih polja govori priču, znači simboli su tu koji pričaju cijelu jednu priču, da se ne bi morali pisati riječi i objašnjavati, samo se na toj simboličkoj razini sve to komprimira vrlo, vrlo sažeto i čak ide u tu jednu razinu arhetipskog poimanja koje ulazi u svijest i podsvijest i doslovce i nesvijest, i ono nesvjesno, sve to simboli pokrivaju. Tako i, kažem, ta tamna i svjetla polja, ako je prvo polje tamno na ovom 5x5 grbu, onda imamo 13 tamnih polja i 12 svjetlih polja, što priča priču, što govori o tome da je to pobjeda tame nad svjetlom. Jer za to jedno polje tama nadvladava svjetlo. I kada se prihvati taj simbol, taj grb, znači to obilježje, ti prihvaćaš i tu priču, svjesno ili nesvjesno, podsvjesno i tako dalje. I ti prihvaća se ta priča pobjedi tame nad svjetlom. I ja sad to upravo i objašnjavam i u ovoj mojoj alternativi. Ja kažem, ne mora biti prvo polje svjetlo. Nebitno da li je bijelo, da li je srebrno, da li je ovo drugo crveno ili plavo ili zeleno. Znači, bitno je ta odnos svjetla i tame. Znači, ako je prvo polje bijelo, ako je prvo polje svjetlo, onda je to pobjeda svjetla na tamo. I zato se traži ta promjena. Znači, to bi na toj simboličkoj razini se pokazala jedna promjena svijesti u narodu koji bi eto promijenio to svoje obilježje na taj način, odnosno zajednici koja bi se pod tim obilježjem predstavila. Jer to, taj grb i ti arhetipski modeli nisu samo lokalno hrvatski, znači to su univerzalni, još kako znamo povijest, dakle dolazi iz prostora srednjeg istoka, Perzije, današnje, znači Iran, Afganistan, a ko zna i odakle dalje, znači i dublje možda još ima svoju prošlost. Kažem, to su arhetipski modeli. I onda sa tom promjenom
narod kao zajednica jednostavno daje do znanja da je promijenjen narativ, da su osvijestili ono, da više ne žive u neznanju, da ih više ne mogu nekakvi zmajevi i nekakve te strukture navesti da svoj identitet, da pričaju priču, da se identificiraju sa pričom koja govori o pobjedi tame nad svjetlom, nego sa promjenom eto tog obilježja i sa promjenom tih rasporeda bijelih i tamnih polja, priča se jedna druga priča. Priča se priča o pobjedi svjetla nad tame. I to je priča koju ja želim pričati. To je priča koju ja zastupam. Znači, pobjeda svjetla nad tamom, pobjeda dobra nad zlim, pobjeda ljepote nad ružnoćom, pobjeda ljubavi nad mržnjom. Jo je mač, jo pero, znači pero ide preko mača, to u knjizi Hrvatski džihad u onom prvom poglavlju vrlo jasno objašnjavam zašto pero ide iznad mača. Znači, to je simbolika koja pokazuje, znači, da razum, znači imamo, znači mač reprezentira snagu, silu, a pero reprezentira razum, znači mudrost, sve što se proizvodi, ne, iz razuma, znači kao djelotnost razuma, znači da nije da sila vodi razum, nego da razum vodi silu. To je ta simbolika tog kalema, pera, koja prelazi, koja je iznad mača. Svjetla i tamna polja koje predstavljaju ovaj svijet i eto, bitku na ovom svijetu između svjetla i tame, gdje ipak mi zastupamo sa ovom prvim bijelim poljem da smo na strani svjetla i da zagovaramo pobjedu svjetla nad tamom. Liljan, koji opet, to treba čitati moje knjige, ako nekoga zanima detaljnije, znači ima jedna ta priča, ona u knjizi Poslanice velikog učitelja, priča se zove Kraljevi, onda se tu objašnjava ko je kralj među mineralima, ko je kralj među biljkama, ko je kralj među životinjama i onda konkretno među biljkama, znači kralj je lopoć, toliko voli stvoritelja na nebu da je sa svojim korijenom se istrgnuo, znači izišao je iz zemlje i pluta na površini vode da bi bio bliže nebu. To je ta simbolika, znači jedno težnja za izlaskom iz ovog svijeta u idući bolji svijet, znači približavanje stvoritelju. To je taj Liljan, jer Liljan je biljka, cvijet iz porodice lopoča, znači to je iz iste te obitelji. I onda je tu taj reprezent, taj simbol tog Liljana, koji ovdje se može vidjeti, koji je iznad ovog polja svjetovnog, gdje je bitka svjetla i tame, jer ipak smisao, evo, sve te bitke i tog razuma i te sile i ovog rata između svjetla i tame na kojoj se mi nalazimo i eto gdje smo pozvani boriti se na Božji put, smisao je, znači, uzdići se iznad, znači, približiti se stvoritelju i iz ovog svijeta prići onaj viši, bolji svijet, doći u blizinu Božju. Eto, to, evo, i to taj grb, to obilježje koje ja predlažem, ne kažem da ga se mora prihvatiti, ne kažem da je to nešto savršeno, da se to ne može popraviti, ne? Ali evo, to je jedna moja ideja koju eto obrazlažem i argumentiram zašto je to tako i zašto smatram da je to vrijedno i da je to, eto, ne vidim zašto bi neki kršćani ili neki, ne znam, katolici, pravoslavci, što god bili, zašto bi im to bilo mrsko i strano, zato jer eto, musliman to napravio.